visoka skala muči ovdje doli. Navika sam se već na nju. Sad slijedi jedna jako lipa pisma. Moram reći par riječi o toj pismi. Aranjuez mi amor. Aranjuez, znate što je Aranjuez? Dvorac u Španjolskoj. Maori, Španjolska i to. Rodrigo, skladatelj španjolski, je napisao jedan prekrasan koncert za gitaru i orkestar, koji sam ja svojedobno svirao, jer inače sam na akademiji studirao i klasičnu gitaru. Ali postoji verzija za glas. Rodrigo je jedna čudesna figura. Slijep, osjetio jedan trenutak i opisao je taj dvorac Aranjuez na jedan poseban način. Mnogi su pjevali Jose Carreras, Domingo. Ja ću večeras pokušati na španjolskom izvesti taj Aranjuez. Znam ga na pamet, ali ipak ću se malo poslužiti tekstom, pa vas molim da mi to ne zamjerite. Es con